Treba dodati da je također tijekom akcije da su i dva strana državljana zatečena u ovom prostoru. Pretpostavlja se da su oni ovdje radili, ali obzirom da nemaju nikakvu niti boravišnu dozvolu, jednako tako nisu mogli imati niti dozvolu za rad. Navodno je riječ o albanskim državljanima. Policija je podnijela i 4 prekršajne prijave te naplatila jednu kaznu od 1000 kuna. Inače, ilegalno voće i povrće uglavnom je iz susjednih zemalja. Kako se ne prodaje legalno, jeftinije je, te prodavači takve robe ugrožavaju domaće proizvođače koji legalno posluju. Kriminalistička policija u Požegi je zabilježila 3. uspješnu akciju na suzbijanju zloporabe opojnih droga u protekla 2 mjeseca. Najsvježija zapljena odnosi se na veće količine marihuane s plantaže u dvorištu obiteljske kuće 52-godišnjeg Požežanina. U premetačini je pronađeno i nekoliko komada ilegalnog vatrenog oružja sa streljivom. 16 zrelih stabljika kanabisa, visokih više od 3 metra,